Kako se dešava unutarnja promjena, pitanje je sad. Često imamo neki koncept, neku ideju, šta je to promjena, šta je to oslobađanje od određenih ograničavajućih vjerovanja koja smo neko vrijeme nosili sa sobom. Često se čini da to mora biti jedan moment kad ćemo se mi osloboditi. I to je to. Dalje ćemo biti ići slobodni. Međutim, ono kako se unutarnja promjena iz mojeg iskustva najčešće dešava je, zamislite si bar kod. I zamislite one crte. I zamislite da su sa jedne strane, sa ljeve strane, da je potpuno površina crna, a sa desne strane da je potpuno bijela. E sad, u tom crnom, znači ajmo reći da je na x osi vrijeme, znači dok smo samo u crnom znači samo u žrvnju samo u a, o, ograničenju onih vjerovanja s kojima trenutno raspolažemo i od kojih se želimo oslobodit a, to je taj lijevi dio tog barkoda e sad neće se najčešće desiti da odjednom iz crnog pređe u bijelo nego će se desiti... Na prvoj dobijete jednu bijelu crtu. Znači, <laughs> bijelu crtu, to zanimljivo zvuči. Ovaj da dobijete e, znači u tom barkodu prvu bijelu crtu. Ovaj i to je onaj prvi bljesak, prvi uvid, prvi shift, prvi pomak u vašoj svijesti, prvo iskustvo slobode od dotadašnjeg stanja od dotadašnjih ograničenja. I ono se u jednom trenu otvori i onda se opet zatvori. I vi se vratite u a, praktički ono isto što ste bili, to jest najčešće ne sasvim isto, nego jedan, jedan mali pomak se desio permanentno. Međutim, vratite se u praktički isto stanje. I onda u sljedećem de, trenu se opet desi taj bijeli, bijela crta bljesak znači opet se nešto otvori i onda se opet zatvori i onda sljedeći put se opet malo ranije malo manje prođe vremena između i opet se desi pomak i opet se desi otvaranje i manje, malo duže traje i ta bijela crta je malo šira i onda kako idete kako vrijeme prolazi te bijele crte odjednom malo po malo preuzimaju stvar preuzimaju cijelu površinu tog bar koda. Znači, ono što je nekad bilo samo crno, postane na trenutke bijelo, pa se opet postane crno, pa opet bijelo pa crno. E sad, ta crna razdoblja se sve više smanjuju, skračuju, a bijela se proširuju. Dakle, ono stanje, onaj osjećaj u vama, koji vidite kao novi, vi, to jest dublji istiniti, dublja istinitija verzija vašeg života, vašeg razumijevanja, vašeg uvida, vašeg načina gledanja na stvari, ona sve više zauzima vaš prostor. Tako da nemojte se obeshrabriti kad vam se nešto otvori i onda se opet zatvori. To je normalno. I to se stalno dešava. Te promjene i ti valovi se stalno dešavaju. I kako se razumijevanje produbljuje, kako dolazite sebi, tako, kažem, sve manje ste u onom starom, a sve veći dio vremena ste sve dublje u tom novom.